već nas zahvaća čarolija božićnog vremena. I trgovi, ulice i ljudi počinju odsijevati nekom dobrotom, nekim zanosom i srećom. Evo dobrotom nekolicine profesora i učenika, borcima ove priredbe, i ova naša školska zajednica ima priliku udahnuti punim plućima kao dete. Treću nedjelju do Šašća, nedjelju u kojoj nas liturgija poziva na radost. I to ne bilo kako. Na radost koju sveti tekstovi prenose sintagmom budite kao djeca. I vas, i mladi, i stariji, pozivam da budete radosni dječjom, prštavom i čistom radosti. Stvoritelj postaje jedan od nas, ulazi među nas, postaje nam blizak, sve čini za i zbog nas. Čude se. Dakako, i opet moram naglašavati, ne bez križa. I Marija i Josip strepe, brinu, putuju, bježe. I sam stvoritelj osjeća nedaće našeg zemnog puta, ali pokazuje put beskrajnoj sreći. I vaš rad, bilo zaposlenika, bilo učenika, prikažite kao žrtvu, križ u ovo vrijeme adventskog iščekivanja. Neka vaša marljivost, predanost svakodnevnim poslovima, dobra djela, budu glorija našem dolazećem spasitelju. Neka vaša Bogom zamišljena ljudskost i dobrota bude blagoslov našoj školi, gradu, domovini i crkvi. Svima vama i vašima želim čestit i blagoslovljen Božić.